Pozdrav drage sedmaši, evo nas na početku osmog tjedna nastave na daljinu. Ovaj tjedan počet ću s ispitivanjem. To već najavljujemo ne znam kako dugo. To će biti pravi spektakl ali Od srijede se možete prijaviti. Znam da danas pišete matematiku, tako da ću vas danas i sutra ostaviti na miru malo da se od tog šoka mat matematičkog oporavite, uh, ali uh, u srijedu i četvrtak ovaj tjedan ću vas pitati i napisat ću prijedlog u tim se da mi se uh, javite oni koji su možda zainteresirani da bi odgovarali, pa mogu biti prvi. Uh, ako se ne javi nitko, naravno onda ću vas uh, metodom slučajnog odabira uh, zapisati tako da se možete eto, pripremiti za tu sudbonosnu srijedu današnji naš posao bit će vezan uz medije. Radit ćemo temu vijesti i za to će nam trebati uđbenik. Dakle, pripremite si uđbenik. Naravno i tablet. Možete otvoriti uđbenik na stranici 109. Na vijest pa ćemo na posao. Temeljna je novinarska kratka vrsta, no ne i jednostavna za pisanje. Za sastavljanje vijesti potrebno je znanje i komunikacijsko umjeće, a znanje nam je potrebno i za prepoznavanje dobre vijesti, što mislim da je još važnije, jer nećemo mi svi biti novinari, možda će samo netko od nas studirati novinarstvo ili raditi u medijima međutim svi smo mi korisnici medija tako da je itekako poželjno znati razlučiti između dobre i loše vijesti nažalost danas smo nekako imamo jako puno informacija oko sebe imamo dobar pristup informacijama međutim jako rijetko do nas dolaze kvalitetne informacije i naš je zadatak da ono što novinari ili oni koji su već zaposleni u medijima jer nisu uvijek to novinari nažalost a, dakle naša je zadaća da razlučimo između dobre i loše vijesti između dobre i loše informacije između one koja je istinita i ona, one koja nije istinita, a s obzirom na to kako funkcioniraju mediji, to je zapravo i dosta teško. Ali da ne počnemo tako u crnom i tamnom tonu, idemo mi na posao pa ćemo se kasnije vratiti na tu temu. Ima jedna odlična stranica koja vas može dobro pripremiti za kritički pristup medijima. A sada vijest. Pročitat ćemo za početak vijest koja je objavljena na stranici Akademija Kravatika 2013. godine. I prije nego što pročitamo taj kratki tekst, jer vijesti jesu kratke, moraju biti kratke, pogledat ćemo ove manje poznate riječi. Umjetnička instalacija, trodimenzionalno umjetničko dijelo postavljeno u prostoru, Ovdje na fotografiji već vidimo o kojem se umjetničkom dijelu radi i kako je postavljeno u prostor. I druga riječ je neprofitan. Riječ koja je dosta prisutna u javnom prostoru, u prostoru komunikacijskom prostoru danas, to je dakle riječ neprofitan i ona znači koji ne donosi novčanu dobit, dakle ne donosi profit kravata oko arene. Nakon dvogodišnjih priprema, 18. listopada 2003. oko Pulske arene svezan je čvor najveće kravate na svijetu. Autor je ove veličanstvene umjetničke instalacije profesor Marijan Bušić, ravnatelj neprofitne ustanove Akademija Kravatika, koja promiče kravatu kao dio hrvatske i svjetske kulturne baštine. Nositelj projekta je Akademija Kravatika, a suorganizator projekta Grad Pula. Iz ovog kratkog teksta saznajemo neke informacije. Tome zapravo i služi vijest. Dakle, vijest da je oko Pulske arene 18. listopada 2003. postavljena najveća kravata na svijetu, prenijeli su ne samo mediji u Hrvatskoj, nego i širom svijeta. Bio je to kreativan način promicanja kravate, izvornog hrvatskog proizvoda i jednog od hrvatskih simbola. Iako kratka, vijest je čitateljima prenijela sve bitne informacije. Dakle, što se dogodilo, tko je autor, gdje se dogodilo, kada se dogodilo i zašto se dogodilo. E, I to je zapravo vijest. Znači, vijest je tekst, kratki tekst, kratki novinarski tekst koji odgovara na ta neka temeljna pitanja. Što, tko, gdje, kada i zašto. Ovdje nam je definicija. E, uzet ćemo si svoje bilježnice. I u svoje bilježnice ćemo zapisati naslov, vijest i definiciju vijesti koja nam piše u našim udžbenicima: vijest je najkraća novinarska vrsta koja prenosi kratke, bitne obavijesti o nekome događaju. E sad koja su obilježja vijesti? Ona pruža samo temeljne obavijesti i stoga treba odgovoriti na pet pitanja tko što kada gdje i zašto to smo ovdje vidjeli u ovom prethodnom primjeru može se odgovoriti još na jedno pitanje to je šesto pitanje kako se nešto dogodilo i ono što je važno za vijest znači vijest ne smije biti veliki tekst to mora biti kratki tekst je zgrojiti tekst koji odgovara na ta osnovna pitanja I sad nešto što je za vijest jako važno. Dakle, to su njezina obilježja. Dakle, vijest mora biti istinita i objektivna, mora biti nova i aktualna i mora biti zanimljiva i važna. Objasnit ćemo malo te, te osnovne karakteristike vijesti, a vi si u svojoj bilježnici možete napisati osnovna obilježja vijesti i napisati ovo što vam je staknuto istinitost i objektivnost novost i aktualnost i zanimljiv, zanimljivost i važnost za ljude. Prvo o istinitosti. Dakle, vijest mora prenijeti istinite informacije. Ako ne prenosi istinite informacije, onda je to takozvana lažna vijest, a lažne vijesti su veliki problem. Uh, u današnjem svijetu medija a uh, to je još jedan dodatni veliki problem uh, zbog toga što su mediji jako prisutni u svakodnevnom životu. Mi smo praktički uh, neposredno povezani medijima i to prije svega zahvaljujući tome što neprestano svakodnevno koristimo tehnologiju uh, koja nam je u našim džepovima. Dakle, naši mobilni telefoni koji su najmanje telefoni, a zapravo najviše uređaji pomoću kojih se uh, spajamo na razne medijske sadržaje. Mi smo dakle bez prestanka spojeni na izvore informacija, ali izvor informacija uh, morali bi biti istiniti, morali bi biti objektivni. Tako da uh, vijesti koje čitamo u medijima uh, one moraju biti istinite i objektivne ako nisu napisane objektivno nepristrano dakle bez uh, iznošenja vlastitih uh, razmišljanja znači razmišljanja novinara razmišljanja nekakvog urednika uh, onda to zapravo i nisu vijesti i novinar bi zapravo trebao provjeravati istinitost podataka međutim Nažalost moram biti malo kritičan, današnje novinarstvo se najviše svodi na to da se podaci naprosto prepisuju. Postoje agencije koje pripremaju podatke za sve moguće oblike medija, dakle i za radio, i za internet, za televiziju, za novine, časopise i tako dalje. I te agencije prikupljaju podatke i onda se ti podaci najčešće ne provjeravaju ili ako neki novinar objavi neku vijest koja je senzacionalna onda vrlo često novinari drugih medijskih kuća da bi ostali da, dakle da bi, da bi pratili ovu drugu karakteristiku novosti i aktualnost oni naprosto prepisuju bez kritičkog promišljanja prepisuju vijesti jedni od drugih i onda čak i ako je objavljena neka neistinita i neobjektivna vijest ona se naprosto odjedanput proširi u medijskom prostoru i jedanput kad se proširi neka laž ili neka neistinitost jako je teško popraviti zapravo jako je teško vratiti uvjeriti ljude da je ono što je objavljeno zapravo lažno i krivo i tu je vrlo velika odgovornost novinara ali ne samo novinara nego i nas kao a, ljudi koji, koji su korisnici medija koji, koji a, koriste medije za svoje vlastite a, potrebe dakle za, za svoje vlastito informiranje drugo obilježje novost i aktualnost a, to je vrlo važno obilježje vijesti dakle vijest se mora napisati a, kako bismo rekli u međimurju onda kad je friška dakle kad je potpuno nova i kad je uh, uh, odmah kako se događaj uh, neki dogodio odmah se mora zapravo i objaviti vijest jer ako se objavi prekasno onda ona više nije novost i više nije aktualna u današnje vrijeme sve se vijesti objavljuju vrlo brzo nakon što se neki događaj uh, odvije i to je prednost interneta. Dakle, za razliku od nekih vremena u prošlosti, kad interneta nije bilo, najbrža vijest koju ste mogli čuti bila je ona koja je objavljena na radiju ili na televiziji ili u novinama. A to je najčešće bilo nekoliko sati ili možda čak jedan dan sa zaostatkom. Sljedeća važna, sljedeća važna karakteristika vijesti jest da je sadržaj zanimljiv i važan ljudima i bitan za društvo. I to je ono, to je isto jedno od obilježja koje je jako problematično u, u, u današnjem medijskom prostoru. Mediji se uglavnom zapravo orijentirano na ovu zanimljivost, a zanemaruju važnost vijesti. Dakle nije svaka vijest važna. I sami ste svjedoci koliko se nevažnih stvari objavljuje u medijima koliko nevažnih ljudi koliko nevažnih događaja e, zauzimaju medijski prostor time zapravo na neki način e, guše ono čemu mediji služe a to je da postoji taj jedan zdravi normalan protok informacija vijesti u kojima se ne objavljuju važni podaci u kojima se primjerice poznatim osobama objavljuju nebitne informacije nisu prave vijesti iako vrlo često ljude jako interesiraju te nevažne stvari takvo se novinarstvo naziva žutim ili trivialnim novinarstvom A, ono ne služi zajednici jer ne obavješćuje o bitnome nego medijski prostor ispunja nebitnim, ponekad i neprimjerenim obavijestima. Kvalitetno novinarstvo služi na dobrobit društva. Ja bih ovdje još samo vam skrenuo malo pažnju na to trivialno novinarstvo, pa objasnio i riječ što znači trivialan. Ovdje nam piše otrcan, običan, plitak, jeftin, beznačajan, nevrijedan. Trivialno novinarstvo je, nažalost, svugdje oko nas. Dakle koje god, koje, koji god portal da otvorite, koje god novine da kupite pa otvorite ili koji god ne znam, informativni program na televiziji otvorite čak i u najboljim medijskim kućama, u najboljim novinama, u najboljim informativnim emisijama nažalost pronaći ćete primjere za to trivialno novinarstvo. Prema njima, prema takvim pristupim u novinarstvu, trebate biti jako, jako kritični. Dakle, nemojte prihvaćati svaku informaciju koja dolazi do vas. To ne smijete raditi jer time dozvoljavate da netko onda vama manipulira. Znači da netko napravi doslovno budalu iz, iz vas i manipulira. Znači upravlja, upravlja vašim razmišljanjem. To nemojte dozvoljavati. Uvijek treba informacije koje pročitate u medijima provjeriti, pročitati iz više izvora, barem danas je to i takako dostupno i, i probajte koristiti glavu. Dakle, imate glavu, imate glavu s mozgom, možete razmišljati. Nemojte samo prihvaćati informacije. Jer do vas ne dolaze uvijek dobre informacije. Kako se piše vijest pročitat ćete sami i ovdje vam je jedna, jedna jako dobra zapravo skica dobrog pisanja vijesti, dakle u kojem kako rasporediti sadržaj vijesti od glave preko tijela do repa, to svakako proučite. A ja bih vam još skrenuo pažnju na jednu odličnu stranicu, medijska to je stranica koja je napravljena upravo za vas za učenike za djecu dakle i osnovne, osnovne škole ali i srednje škole i na toj stranici moći ćete pronaći jako puno korisnih informacija o medijima ne samo o vijestima ne samo o novinarstvu nego o svim mogućim medijima dakle i o radiju i o televiziji i o filmu sve vaša je zadaća pročitati ovaj tekst kako kritički vrednovati izvore na internetu ja ću link za taj tekst staviti ispod ovog video zapisa tako da ga ne morate tražiti mislim da će taj tekst biti itekako itekako će vam dobro doći da se ga malo pročitate, mislim da će vam biti zanimljiv i razumljiv. A, a na stranici medijska pismenost HR možete pronaći i a, ja, stvarno jako puno sadržaja, jako kvalitetne sadržaje vezane uz medije. I skrećem vam pažnju na čitav niz tekstova a, koji su objavljeni ovdje u teme, pa onda problem dezinformacija to si svakako pogledajte. Tu imate, dakle, pregršt tekstova uh, koji su, koji će vama i tekako koristiti za uh, stjecanje medijske kulture i medijske pismenosti. Dakle, da, da, pošto ste uronjeni u svijet medija, da barem onda znate se snaći u tom svijetu medija i da, da, da znate neke osnovne stvari, dakle da, da znate kamo se okrenuti i što napraviti s informacijom koju vam svi danas nude. Eto toliko za danas. Nemojte zaboraviti napisati bilješke u svoje bilježnice. A, sretno na matematici još jedan put. i a, malo ponavljate rečenice usput, ne još danas, nego kad se oporavite od šoka, od šoka pisanja, sutra, preko sutra malo ponavljate, preko sutra se već zapravo i vidimo na ispitivanju. Koje neće biti strašno, kao matematika, sigurno. Pozdrav!